pozdravljam vas u ime sudionika i organizatora ove priredbe. Bliže se Božić, kršćanski blagdan koji se slavi širom svijeta, blagdan koji potiče na dobra djela, na zajedništvo i druženje. Božić bi trebao biti vrijeme veselja za sve ljude, zato smo ovu priredbu nazvali Daj svijete cijeli, ti se veseli. U priredbi sudjeluju Kut Dika, mlađa skupina, Sadovačke bake i osnovna škola Eugena Kuljičića. Organizatori su Zavičajni muzej Slatina i Kut Dika, medijski pokrovitelj Radio Slatina. Najprije ćemo vam se predstaviti božićnom koreografijom U zemlji pastira, zatim će pjevačka ženska skupina Sadovačke bake odpjevati dvije pjesme Sretan Božić i Tiha noć. Ugodno se zabavite. Hrvati.